Ilija Okrugić Srijemac je jedan od najpoznatijih svećenika i književnika koji su djelovali na području srijemskog dijela nekadašnje Đakovačke ili Bosanske i Srijemske biskupije. Rodio se u Srijemskim Karlovcima 1825. godine, a umro je u Petrovaradinu gdje je sahranjen 1893. godine. U književnosti se javio 1845. godine u Zori Dalmatinskoj, ali nama je najpoznatiji kao autor koji je čvrsto vezan uz biskupa Strossmayera, a široj publici je najpoznatiji po svojim popularnim pjesmama kao što su Milkina kuća i Za jedan časak radosti, koje su se izvodile čak i u najpoznatijem hrvatskom filmu Ko pjeva zlo ne misli. Ovdje u Đakovu smo napravili praizvedbu drame koja je trebala biti izvedena 1888. godine. Riječ je o dramskoj prigodnici Sastanak vila na Velebitu u Trnavi i Đakovu, koje smo mi dodali u naslovu i razlog zašto je ona bila zabranjena, a to je priča o Hrvatskom kraljevstvu i o slomljenom maču kralja Tomislava. Dobro se sjećam dana kada je Josip Juraj Strossmayer na Miholje 1850. ušao u Đakovo postati biskupom. Dočekali su ga najprije u Osijeku, nedaleko od mjesta gdje je rođen, ne kao biskupa, već kao mladoga kralja. Darko Milas, ja sam zapravo u ovoj priči Ilija Okrugić, onaj zbog kojeg se sve ovo dogodilo u priču koju pričamo sa te distance od skoro 150 godina. Mislim da smo to zaokružili u jednu cjelinu i da smo to uspjeli iskopati iz zaborava i da to nešto što je hvale vrijedno i sigurno će ostati zapisano u analima. Jer je to svojevrstan, tako kažem, kuriozitet, nešto što je trebalo imati svoju praizvedbu. Dakle, u neka davna vremena, evo konačno je tu, na tom istom mjestu, poslije toliko godina. Tog toplog i predmiholjskog dana činilo se da evanđelja mogu pogriješiti kada pišu: nije prorok bez časti doli u svom zavičaju, među rodbinom i u svom domu. A bio je najkrasniji dan, bez jednog oblačka. Sunce je sjalo najčistije što je moglo sjati. Ugodno je grijalo na mnoštvo koje mladog kralja, hrvatskog kralja, po milosti Duha Svetog, a ne po slučaju rođenja i sili bajoneta i mačeva, oduševljeno pozdravlja dok putuje kočijom od Osijeka do Đakova. Izlaze pred njega u Vuki, u Tomašanci, prate ga prema Đakovu, gdje se već od ranog podneva na ulaz u grad skupljalo sve više ljudi. Slava je išla ispred Strossmayera. Već su ga i pjesnici opjevali. Onaj mladi klerik kojeg se moglo viđati na gradskim ulicama, onaj đakovački svećenik, onaj nadareni profesor, tako običan među svojima, nakon što je postao slavan u Beču. U Beču. Evo, moje ime je sestra Josipa Pavla Jakić. Radujem se da danas smijem sudjelovati u ovoj predstavi sa Zborom milosrdnih sestara Svetoga križa. Mi ćemo izvesti 3 skladbe. Jedna od tih skladbi je U boj, u boj. To su finale opere Nikola Šubić Zrinski od Ivana Plemenitog Zajca. Zatim ćemo izvesti također pjesmu Augusta Šenoje koju je ukomponirao također Ivan Plemeniti Zajc, Glasna jasna, odnosno Živjela Hrvatska. Glasna jasna od pameti preko dola, preko gora, Hrvatska nam pjesma leti, sve do sinjeg tamo mora. Časak neka, časko grom, vječna je za naš dom. I treća na našem repertoaru je jedna naša pjesma interna koju je uglazbila sestra Svjetlana Paljušević, a riječi je napisala sestra Hijacinta Hoblaj i to je jedna čestitna pjesma koju mi pjevamo između nas jedna drugoj za imendan. Život u tvom neka
Tatjana Bertok-Zupković. Igram majku Hrvaticu, majku Hrvatsku i sa svojim vilama dolazim u posjet na proslavu goda biskupa Strossmayera. S ovu i s onu stranu Velebita djeda, sve to jedan narod, sve to moja čeda. Ljubite se, djeco, pak budite složni, u ljubavi, slozi, tek ste jaki, možni. O, koliko putah molila sam tako, vjekovah tečema u doba svako, ali rijetko netko slušali me sinci, čim neslo ginjinoj kliktali tuđinci, a oni se preli tko će biti prvi, pak u jednorodnoj kupali se krvi. Mnogi sinak pade, a tuđin dopade i Hrvatska tako ode na komade. Moje ime je Jona Zupković, glumica, i utjelovljujem lik Hrvatice, vile Hrvatice. Ona je afirmativna, pozitivna, motivira na promjenu, pozitivnu promjenu naravno, i budi duh svojoj majci i svojim sestrama vilama. I kod nje mi je posebno lijepo i drago što, bez obzira na sve što je neki određeni teret iza nje, ona je i dalje vrlo pozitivna i afirmativna. Mač to bio kralja Tomislava. Od njega išao iz ruke u ruku kao amanet sveti što ga dava otac sinu, a sin svom unuku. Tako dođe Krešimirovićem, Zvonimiru Dimitru i Svačićem, a od zadnjeg kralja nam Stjepana dođe u ruke hrvatskih bana, naše krvi, hrvatskih knezova, o junačkih naših sokolova. Pasali ga, o Šubići davni, Prodanići i Hrvoja slavni, pak Talovci i Berislavići, Zrinovići, slavni Draškovići. Dok s životom Zrinskog Petra Bana i njegova svaka Frankopana ne skrha se. Ja sam Ivana Soldo-Čabraja, glumica sam Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku. Igram vilu Srijemicu. Ona je glas svoga kraja, svoje regije, dakle Srijema. Mudra je, kroz stihove ističe vrijednost svoga kraja, slavnu prošlost i poziva na zajedništvo i ljubav. Počekaj, deroj, sestrice, moja mila komšinice, nećeš mi uteći. Pobijala si Bosanku, Seju staru, Jadovanku. Čuj što ću ti ja reći. Njoj ti otimaš biskupa, vjere, doma čvrsta stupa, tvoje veliš samo. Al mi Srijemci glasoviti, starom slavom ponositi, lako ga ne dam. Ja sam Ana Ilakovac, studentica sam 2. godine diplomskog studija glume i lutkarske animacije na Akademiji za umjetnost i kulturu u Osijeku. Danas ću glumiti vilu Dalmatinku i evo ovim putem odati počast Strossmayeru i svemu onome što je učinio za Đakovo i Hrvatsku. A kako ću tebi, slađan pobratime, zdravit zlatnu misu i godovno ime ja, kći onog kraja narančah, maslinika, limunovah, smokav, ja, Dalmatinka, koja sam vidjela kraljev naših slavu, opirala vijek se mletačkome lavu, a slobode štitom bila Dubrovnika, duhom i poletom našijeg pjesnika. I koja sam jadna gorke suze lila, kad Dubrovnik pade i slava mu sila, Dalmacija posta plijenom, joj, tuđinah, što s nesloge bratske, što s drugih krivina. Ja sam Antonija Mrkonjić, glumica Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku i ovdje igram vilu Bosanku koja jadikuje priča o svojoj Bosni jadnoj i spominje kako je biskup Strossmayer i biskup Bosne i to otvara jednu zanimljivu raspravu koja se razvija kroz tekst. S njima više plakah nego se veselih i koje ja uvijek s radoše pozdravljam i što god je važna po vjetru im javljam. I za Dalmatinke men pripada pravo pozdravite, reći slavni, brajno, zdravo. Koliko mi mila, dična i ponosna, ej, prastara moja djedovina Bosna, toliko mi uvijek jadna srce padne kad se sjetim moje Bosne vajme. Jadne.
Moje ime je Mateja Grabić-Čačić, glumica sam zaposlena u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku i večeras igram Vilu Slavonku koja je jako ponosna na svoje Đakovo, na biskupa Strossmayera i sebično ga ne želi dijeliti ni s kim, nego ponosno ističe da je on upravo naš. Kliknu, takvog trebam sad Hrvata, Đakova ćeš biskup bit. Što obreče, ono i učini. Naselje mu bio raj, njim Hrvatskoj sinu domovini i Đakovu novi sjaj. Ko što sunce s neba stire zrake, s njima dijeli blagodati svake. Tako sunce iz Đakova sinu rodu, obasja svu nam domovinu tobom, sinu, naš biskupe vrli, koji Hrvatsku svu nam zaogrli. A kako ti kćeri sada zapjevaju, tako te anđeli zdravljali u raju. Ljubimo te, naša diko, jer si otac srcem blag. Jer si s našeg roda, Niko, svima si mio, svima drag. Zato na tvoj mili glas, eto odsvud, eto nas. Živio nam dugo zdrav, to ti želi narod sav. Ljubiš narod, želiš slogu, da ne dijeli zloba nas. Da po vjeri i po Bogu dođe rodu našem spas. Poštovane gospođe i gospodo, molim prvo učenice i učenike srednje strukovne škole da dođu sa buketima koji su priredili učenici cvjećari sa svojim nastavnicima. Oni su, kao što su ovdje vile različitih krajeva, tako su oni priredili prigodne bukete, pa molim da uruče svima kako je predviđeno. Moram priznati da su ovakvi trenuci jako lijepi, da je lijepo biti biskup na biskupskoj stolici biskupa Strossmayera. Kad slušamo ovakve stvari o našem slavnom biskupu, doista od srca zahvaljujem svima vama na trudu. Lijepo je bilo slušati vas kako se otimate za biskupa Strossmayera. Ja bih htio na osobit način zahvaliti, mislim da tumačim misli i osjećaje svih vas. Da imamo ovakvih stvari, evo da se ostvare, da se dogode puno toga na području kulture u našem gradu, tko je za to zaslužan, tko si dade truda, tko je inicijator? Naš profesor Čurić. Ovaj naš projekt obnove, ja bih rekao, i praizvedbe ove dramske prigodnice prepoznali su brojni pokrovitelji, Ministarstvo kulture i medija, Osječko-baranjska županija, grad Đakovo, Đakovačko-osječka nadbiskupija, Samostan milosrdnih sestara Svetoga križa, a u sve su se uključili i učenici srednje strukovne škole i kovački obrt Franjo Vinković koji su priredili jedan mali srednjevjekovni sajam koji su malo podsjetili na tu hrvatsku srednjevjekovnu tradiciju, a u pomoć su stigli i učenici i učenice, nastavnice i nastavnici iz škole u Slavonskom Brodu i Donjem Miholjcu, te gosti iz Budimpešte. Tako da je bilo riječ o jednom, ja bih rekao, vrlo uspjelom događaju koji su okrunili svojim izvedbama glumci i glumice koje su uprizorili Darko Milas samoga ili Okrugića Srijemca, te vile Majka Hrvatska i vile Hrvatica, Bosanka, Dalmatinka, Srijemica i Slavonka, i vjerujem da je ono što je Ilija Okrugić zamislio sa časnim sestrama prije 137 godina, da je uspješno ostvareno u Đakovu 2025. godine.